I gdje će biti, ja sam još Ultra YX, to jest YX2 i danas ćemo da radimo izazov 98 ljudi ne može riješiti ovo cijeli test, ako riješite vi ste geniji, tako da ako budete imali više poena od mene, znači svaki put ako nađete neku grešku, ako budete imali više poena od mene, napišite u komentari i stavite srce za komentar. Eto, krećemo. Evo, sad ćemo da krenemo. Gdje je greška? Ovdje piše nađi grešku, ali ne vidim ja nju. A gdje bi mogla biti greška? A tu! Ok, nisam dobio ni jedan poen, tako da ako ste vi dobili svaka čast, vi ste to prednost. Vidim gdje bi mogla sad biti greška. Sigurno je tu negdje greška, nemoguće da je nema nigdje. Kontam, kod ovog se ne vide zubi, kod ovog se vide. Ok, 8 mjesto. Nađi grešku. Sigurno je negdje neki kontinent spojen ovdje, na ovim zemljama. Ne vidim. Ne, svi su spojeni, samo je jedan odvojen, dobro. 7. mjesto. Nađi li djetlinu sa 3 lista, znači negdje se nalazi djetlina sa 3 lista, a mi je moramo naći, ali gdje bi mogla biti? Nađi djetlinu sa 3 lista, ovo je tako teško za oči, da je nevjerovatno. Tu, evo je, dobro, do sada nemam niti jedan poen, će biti sljedeće bolje, 6. mjesto. Nađi grešku. Evo je. Greška, to, jedan poen za mene, tu. Znači, napišite komentare, znači imam jedan poen. Ako budete imali više poena od mene, stavit ćemo srce na komentar ako ste napisali komentar. Znači, dobio sam jedan, našao sam grešku, kao što sam rekao, evo greške, znači imam jedan poen. Dobro, krenulo mi. 5. mjesto. Nađi drugačiji smiley. Evo ga. Ne, to je samo linija. Sigurno negdje ima drugačiji smiley, sigurno neki nešto, ne znam. Gdje bi moglo biti greška ovdje, majke? Ne, isteklo je vrijeme. Tu. A ja sam bukvalno gledao ovdje i ovo nisam primijetio, bože. Dobro. Sigurno jedan ima zatvorene oči. Ovako drži. Pošto ne inučem druga je bila greška. Evo ga, tu, još jedan poen za mene. Jedan poen za mene, još jedan. Znači imam 2 poena. Sad za 25 sekundi postoji zaista težak. Ok, samo 25 sekundi. Ok, gdje je moglo biti sada greška? Sigurno neki kišobran, nešto gore, nešto, ne znam, možda negdje nema kišobrana. Neđe veze, to ne može biti greška. Sigurno negdje nema ovaj štap, nešto tako. Ne, ističe mi, dobro, ne ističe. Gdje je mogla biti greška? 3, 2, 1. Nema greška, to je 100%. Šta je greška? Sad vidim, ovdje ima kao 2 talasa, a ovdje ima i kao 3 talasa. Znate što hoće, drugo mjesto. Nađi G. Ovo je jako teško, mi se čini sad. Da ovo su šestice iluzije. Ovdje nema sigurno greške. G tu! Prvo mjesto. Ajme. Prvo mjesto je najteže. Preteško. Tu. Dobro, to je vjerovatno to. Ok, čibre, to je to što se sviđa ovog videa. Ako vam se svidio, slobodno stavite like, preplasite na moj kanal, znači ako vam se svidio video, a mi se vidimo u sljedećem videu. Znači napišite komentare da li ste imali više od mene poena, ja sam imao 2 poena, znači to je to. Pozdrav!